kad mi dođeš ti. Nažalost, nisam upiknuo kad je trebalo. Vrlo je teško odabrati pjesmu ovakvog pjevača. Bojim se da Oliver da čuo refren prvi moj, da bi što bi kakite pjesme dva put sam umro, da bi treći put umro. Meni se činilo kao da si ti počeo pjevat pun strepnje. Pa bili smo malo u strepnji oboje. Ma ja sam bio u strepnji zbog tog pada noć, jesam. Bolilo me to uho malo. Budemo nešto nakapali uho i bit će to sve super. Imao si jedan borilački stav. Mario, imenjače. Samo želim savjetovati da sljedeći put ideš do kraja. To je zapravo i blagoslov. Imaš toliki prostor za napredak. Najprljaviji nastup, čovječe, moramo se prvo dobro utrenkat, Mario. Prljav, bit će prljav nastup, ali ću obući čiste gaće. Potkošulj, znaš kako će biti dobro. Ljubav! To što ne jedem, mama! To je stvar linije! Rock'n'roll mu leži za 10. Što sad ljubav ima s tim? U glazbi uvijek mora biti malo ljubavi. Kad te više ne volim. Ja ću dati sve od tebe. Da Jasenko bude drago. Emocije! I reci R, nije muškačine. Da, mrdno. Muškarčine! Ne rade to muškačine. Svaki nastup kao da je posljednji, samo do kraja. Ne plači Tonka, ovaj put ću piknuti. Intonaciju, jel?